Također smo ishodovali 45 miliona dinara za početak realizacije rekonstrukcije velikog parka. Ta sredstva će biti uložena za rekonstrukciju rasvete, urbanog mobilijara i dela popločanja na Paliću. I također ishodovali smo 4 miliona dinara za projektnu urbanističku dokumentaciju, što će ta sredstva će biti uložena za izradu plana detaljne regulacije za vikend naselje kao jedan od gorućih preostalih problema planskih na Paliću.